Dobar dan, pratite vijesti Vinkovačke televizije. Nakon što su više manje riješeni problemi oko zbrinjavanja mlijeka sa aflatoksinom, pred poljoprivrednicima je još jedan neugodan zadatak i financijski apsolutno neisplativ. Naime, potrebno je zbrinuti i kukuruz kao i hranu, no ponuđeni uvjeti za seljake predstavljaju put prema još većim gubicima. No ponuda je, kao i svaka do sada, uzmi ili ostavi. 4 kg neispravnog kukuruza za 1 kg stočne hrane, odnosno 1 kg loše smjese za 500 grama ispravne. To najviše boli proizvođača mlijeka i nas proizvođače mlijeka. To je ovaj negativan omjer koje nam je uputilo priopćenje Ministarstvo poljoprivrede. Ja proizvedem moju hranu kad zbrojim, hajde neke kukuruz 200 kuna metar, neki sve ovo postalo što ja mećem po 200, moja hrana iziđe 250 kuna metar. A njima hrana je 360, a mi već i 250 guramo s ovim mlijekom, 2,60 kuna, to je mala cijena koja je nikaka. I sad onda ako još moramo i tu hranu takvu skupu, onda mi smo potonili. Kandidati s liste broj 12 za izbore za Europski parlament koalicije HDZ-a, HSP-a dr. Ante Starčević te Buza predstavili su se u Osijeku. Predstavljanju kandidata nazočio je i predsjednik Hrvatske demokratske zajednice Tomislav Karamarko. 14. travnja bit će prekretnice za Hrvatsku, ali i ovu koaliciju, jer će hrvatske zahtjeve u novoj zajednici predstavljati kandidati s liste broj 12, istaknuo je Karamarko. Odabrali smo po meni doista najbolje. Ovi naši kandidati su mladi, a iskusni. Stjecali su iskustvo pregovarajući sa Europskom unijom. Stjecali su iskustvo odlazeći u Bruxelles, vrlo često. Nitko od njih nije muž, žena, nećak, tetak nekog od nas ili nekog od naših. Ne, oni su naprosto najbolji. Članovi Skupštine vatrogasne zajednice Vukovarsko-srijemske županije jednoglasnom odlukom za predsjednika svoje povjerenje su dali Antunu Jeliću, koji je na toj funkciji naslijedio Zdenka Jukića. Bivši predsjednik pak dobio je povjerenje skupštinara te je imenovan za zapovjednika vatrogasne zajednice Vukovarsko-srijemske županije. Tradicija vatrogasa na ovom području duga je već 138 godina. Vatrogasna zajednica Vukovarsko-srijemske županije osnovana je 1993. godine, a ustrojena je u 5 gradova i 26 općina. Javne vatrogasne postrojbe stoje solidno, imamo nova vozila koje smo dobili iz programa vlade, odnosno koje smo kupili, dok središnja dobrovoljna vatrogasna društva imaju stariji vozni park, to je vozni park otprilike prosjeka starosti iznad 25 godina. Ali bez obzira, iako je vozni park tako stariji, to su vozila koja prelaze jako malo kilometara i za sada, po izvješću policijske uprave, nismo imali jednu vatrogasnu neuspjelu intervenciju u protekloj godini. Nastavljamo sa sportom. Uprava ženskog odbojkaškog kluba Vukovar s dnevnog je reda, a u okviru priprema za sljedeću natjecateljsku sezonu skinula neka važna kadrovska pitanja. Nepoznanica je vrlo malo, gotovo da ih niti nema. Većina igračica iz prošlosezonske ekipe ostaje na okupu, odlaze samo Matea Rajković i Milena Đuričković, a sastav stručnog stožera ostao je nepromijenjen. Znači, ja kao prvi trener i moji pomoćnici Saša Banovak i Ilija Barba kao pomoćni trener i fizioterapeut. Međutim, isto tako i kadrovska križaljka je već vrlo, vrlo brzo riješena, što znači ostalo je pod ugovorom za iduću sezonu 9 igračica iz prošle sezone i mislim da je to jedna sjajna stvar. Još samo kratko o vremenu. Danas izmjena sunca i oblaka. Nije nedostajalo ni kiše, pa čak ni pljuskova. Sutra će biti sunčano uz malu do umjerenu naoblaku i razmjerno toplo. Ujutro u kopljenom području mjestimice magla ili niski oblak. Jutarnja temperatura uglavnom između 4 i 9, a najviše dnevna između 15 i 21 celzijevog stupnja. Toliko u ovim vijestima, do novih u 18 sati. Lijep pozdrav!